Dva plakata, no jedna kolona koju su predvodili branitelji i stradalnici Domovinskog rata, te pripadnici HOS-a koji su 1991. godine branili Vukovar. Teška atmosfera, težak zrak, teška emocija koja se doslovno, gdje se zrak može rezat nožem, tako da smo mi u ovaj dan ulazimo u tom ambijentu. Naravno, sa ovoliko godina nakon, s ponosom prije svega prema dijelu hrvatskih branitelja grada Vukovara, ali s neizmjernom tugom zbog stradalih i branitelja i civila, ali definitivno u Vukovaru možemo govoriti da smo pobjednici. Unatoč tom što je grad pao, ipak se stvorila Hrvatska država. U koloniji državni vrh, predsjednik Milanović koji nije davao izjave, premijer Plenković te predsjednik Hrvatskog sabora Jandroković. Danas smo u Vukovaru na dan sjećanja za žrtve Vukovara, za žrtve Škabrnje. Došli smo odati poštovanje hrvatskim braniteljima, onima koji su najviše dali za hrvatsku slobodu, u grad heroj, u grad svjetionik hrvatske slobode, simbol Domovinskog rata. Nadam se u zajedništvu i sa iznimnom čašću da možemo pozdraviti na ovaj način one koji su najzaslužniji za hrvatsku demokraciju i slobodu evo proteklih više od 30 godina. A ove godine bilo je puno polemika oko obilježavanja ovoga dana, no svi su istaknuli kako danas nije dan za podjele. Bilo je zaista puno toga rečeno što se nije trebalo izreći u ovih zadnjih nekoliko dana pa i tjedana. No danas je takav dan kad je Hrvatska ujedinjena. Danas obilježavamo sve žrtve iz Domovinskog rata, a ponajprije žrtvu Vukovara i Škabrnje. Dakle, moramo biti dostojanstveni, moramo biti promišljeni i govoriti ono što danas treba reći. A to je da je Vukovar simbol hrvatske slobode, simbol hrvatskog stradanja, da je Vukovar bio grad koji je slomio velikosrpsku agresiju i nakon kojega su stvari krenule prema pobjedi u Domovinskom ratu. Svi hrvatski branitelji zaslužuju poštovanje i pripadnici HOS-a su branili Hrvatsku. U konačnici to smo rekli nebrojeno puta, to smo rekli i u zakonskom okviru, to smo rekli i poštovanjem prema svim hrvatskim braniteljima. Ono što je najvažnije, Vukovar ne smije biti mjesto podjele, nego mjesto zajedništva i svi su u kolonu dobrodošli, kao što su dobrodošli svih ovih godina. U Vukovar je došao i predsjednik SDP-a, Peđa Grbin. Dva plakata smo već imali, sve ostalo pustimo sad na stranu. Ovdje smo danas obilježiti jednu žrtvu i pokloniti se onima koji su stradali. Svatko ko od ovog želi napraviti nešto drugo, politizirati na njegovu dušu. Je vama smeta postrojba HOS i znakovlje za dom Sve? Meni smeta činjenica da je, koliko znam, na čelu kolone uvijek bilo obitelji poginulih, stradalih, nestalih i da se to danas mijenja. Vukovarski gradonačelnik podsjetio je na zločine za koje još nitko nije odgovarao. Nevjerojatno je da za razoreni Vukovar i 2717 mojih sugrađana da niko od nalogodavaca, od generalštaba JNA nije odgovarao. E onda sve drugo kad čujemo o politikanstvu, sve drugo je zapravo politikanstvo pokraj te činjenice, ali danas ipak smislima na one kojih nema, na oni koji su s nama, koji su davali sebe, dijelove svojih tijela da bi danas mi živjeli u slobodnoj Hrvatskoj. Za slobodnu Hrvatsku borili su se Stipo Mlinarić i Mario Radić. Vukovar je najveća žrtva i rana hrvatskog naroda i hrvatski narod nikad Vukovar ostaviti neće. Kao što Vukovar 1991. godine je se borio za svoj hrvatski narod, za svoju državu i sad kad smo je dosanjali, ne damo nikome da nas dijeli i da nam prlja žrtvu Vukovara. Znali smo se postaviti 1991. Znaćemo se postaviti i 2023. godine. Krenuli se HOS-ovim zastavama, to je naša pobjeda. Svi su morali stati za te zastave pobjedničke hrvatske vojske i ne može niko dijeliti naše hrvatske ratne postrojbe. Ne može niko dijeliti hrvatske ratne postrojbe, to je svetinja i mi to nikad dati nećemo.